Uvažene dame i gospodo, pozivam s ovog mjesta premijera Plenkovića, ministra Božinovića i Beroša da s mjesta ukinu opću karantenu i dozvole normalan rad i život u državi. Mjere kojima se učenicima zabranjuje da idu u školu, studentima da idu na fakultete, radnicima da rade, vjernicima da se mole, te mjere nisu normalne. Sportaši ne mogu ići na sportske terene, potpuno je paraliziran život. Ne može se putovati jer nema javnog prijevoza. Šta je s ljudima koji nemaju svoja vozila? Šta s njima? Čak i njima trebaju propusnice ako su van svoje županije. Ovaj sustav luđački mora biti prekinut. Švedska je napravila puno bolje rješenje nego naša zemlja. U Švedskoj ljudi žive, u Švedskoj ekonomija radi, u Švedskoj nema porasta uzimanja antidepresiva i svega kao što ima kod nas. Ljudi su na rubu. Tisuće su ostale bez posla, a stotine tisuća sad rade na minimalcu. Kome je to u interesu? Zašto naša vlada služi globalnoj eliti koja je odlučila staviti cijeli svijet u stanje agonije? Također, znamo da cijene nafte nikad nisu bile manje na svjetskom tržištu, a usprkos tome cijene benzina kod nas rastu. To je pitanje koje bi se trebali postaviti svi, zašto je tome tako. I u konačnici, ovaj sustav ne da niti bolesnima da se liječe. Također kažnjava ljude zbog tobožnjeg kršenja samoizolacije. Imali smo slučaj oko Varaždina, čovjek je išao gnojivo istovariti na svoju njivu, kaznili su ga jer je izašao iz svoje kuće, iako nije s nikim bio u kontaktu i bio je na svojoj njivi koja se nalazi usred ničega. Ljudi moji, ovaj sustav će nas uništiti. A ono što je najstrašnije, vlada planira dići za ova 3 mjeseca 40 milijardi kuna kredita. A ti krediti su joj potrebni upravo zato jer je paralizirala rad i zabranila normalan život. Također pozivam na otvaranje granica naše države. Pozivam na to da se ljudi koji trebaju zubara, da mogu otići zubaru popraviti zub. Da ljudi koji trebaju fizijatra mogu otići fizijatru. Da ljudi koji trebaju bilo kakvu zdravstvenu skrb, da im se ona pruži. Meni je strašno i nevjerojatno da sam ja jedini zastupnik u ovom saboru koji poziva na ukidanje opće karantene. Jedini. Pa to je žalosno, ljudi. Zar je moguće da svi vjerujete medijima, da ste svi u smrtnom strahu, da vas je uspio uvjeriti Beroš da ćete svi pomriti ako izađete iz kuće? Ili da ste svi potencijalne ubojice ako se socijalno ne distancirate od ljudi oko sebe? Ljudi, probudite se. Prestanite vjerovati medijima, prestanite vjerovati službenim autoritetima koji su bezbroj puta bili u krivu. Isto su strašili iz WHO-a, odnosno Svjetske zdravstvene organizacije, ljude kad je bila svinjska i ptičja gripa. Ubijali su tamo piliće i kokoši bez razloga. Potom su stradale svinje, ali kod ove epidemije koronavirusa žrtve su ljudi. Žrtve su tisuće ljudi koji umiru zbog koronavirusa, a ne od koronavirusa. Ljudi koji umiru jer im se ne pruža zdravstvena skrb. Ljudi koji se ubijaju jer ne mogu više mentalno izdržati. Žene koje su žrtve obiteljskog nasilja u kući i sad su zapravo zatvorene u kuću 24 sata dnevno sa zlostavljačem. Da li ste vi svjesni što ste napravili? Da li ste vi svjesni koliki je gubitak mentalnog zdravlja, ekonomskog i svakog drugog? Ljudi su ostali bez novaca, vas to uopće nije briga, jer vaše plaće su stalne i stabilne. Niko od vas nije na minimalcu, iako golema većina vas ne dolazi na svoj posao. Nažalost. Nadam se da će narod progledati kad budu izbori, da će glasati za one političare koji ih žele osloboditi, a ne one koji ih žele držati u ropstvu i prisilno cijepiti kada dođe cjepivo protiv koronavirusa. Za one kojima je stalo do njihovog zdravlja. Hvala.